Dobrodošli na još jedno proučavanje biblijskih lekcija. Pred nama je sedma lekcija po redu pod naslovom Proročka riječ za našu dobrobit. Evo, možeš za početak pročitati stih iz 2. Petrove 1.19. Mi imamo još sigurniju proročku riječ, stoga dobro činite što se na nju obazirate kao na svjetiljku koja svijetli na mračnome mjestu, sve dok ne svane dan i zvijezda danica uzađe u vašim srcima. Hvala lijepo. Znači imamo jednu zanimljivu usporedbu gdje je proročka riječ predstavljena kao jedna svjetiljka, kao nekakva lampa, znači to nije sunce, ali jedna lampa koja nam pomaže da se snađemo u mraku u kom živimo. Kaže ovdje u svjedočanstvu o prihvaćanju poruke trećeg anđela, nismo usmjerili pažnju na bajke, već na pouzdanu proročku riječ. Mi sada imamo biblijsku istinu u punom sjaju njene svjetlosti. Evo, znači, cilj u ovoj našoj lekciji je da vidimo koliko je za nas važna proročka riječ, kako možemo biti sigurni da je ona pouzdana i kako nam ona može pomoći u današnjem vremenu. Prva oblast naše lekcije kaže vjera, a ne bajke. Zašto je Petar mogao potvrditi božansku prirodu Isusa Krista? Petar je doživio nešto što su evo još samo dvojica učenika s njime zajedno doživjeli uz Isusa. To je jedan, da kažemo, poseban događaj kad je Petar se osvjedočio, ne da je čuo od nekoga drugog, nego on se samo osvjedočio da je Isus Krist zaista Sin Boži. I ovdje u Mateju 17, od 1 do 7 se opisuje što je to Isus učinio, koga je on poveo tamo na brdo Tabor i da su tu oni vidjeli Isusa preobraženog. Ne samo njega, nego su vidjeli i Mojsija, i Iliju. Oni su tu razgovarali i ja vjerujem da su oni bili i oduševljeni i preplašeni i onako osupnuti takvim jednim događajem koji Isus nije njima najavio. Oni nisu znali što će se gore dogoditi i što će biti. Zato kaže ovdje u komentaru ova prva rečenica: na gori je u malom predstavljeno buduće kraljevstvo slave. Krist kralj, Mojsije predstavnih uskrslih svetih, a Ilija preobražen. I koliko je to jako djelovalo na njih učenike, govori ovaj zadnje dvije rečenice u komentaru. Duboko zamišljeni i šutljivi učenici su bili ispunjeni strahopoštovanjem. Čak ni Petar nije rekao ni riječ. Inače, on je bio uvijek taj koji je bio brz da komentira i da onako istrči pomalo sa nekim svojim predlozima, idejama i željama. Međutim, ovdje on bio ozbiljno jedan poseban doživljaj očito doživio, koji mu je tražio vrijeme da on to sve razumije i vjerojatno se sjećao i ranijih razgovora sa Isusom, negdje gdje možda nije bila takva sigurnost njemu. Ovdje je sad bilo nešto što je očito mijenjalo njegovu perspektivu gledajući na Isusa i njegovu misiju. Hvala lijepo da ovdje kaže da su bili ispunjeni strahopoštovanjem, jer su dobili potvrdu, jel tako, od još nekolicine ljudi, i to kaže ovdje od nebeskih izabranika, da je Isus zaista Sin Boži. Ovdje u B pitanju nas se posebno podsjeća na ono najveće svjedočanstvo. Kaže, što je Petar mogao sa čvrstim uvjerenjem izjaviti i kako bismo mi vjerom trebali ponoviti njegov hrabri primjer? Mislim, ova izjava, pročitat ćemo ovdje kako je on to kazao, to nije rezultat njegovog temperamenta, kakav je on inače bio, znao biti malo samouvjeren i onako silan na riječ ili tako. Ovdje je nešto što je on stvarno doživio. Ovdje nije bilo nikakvog pretjerivanja. On je doživio da je vidio Isusa preobraženog i zato on kaže ovdje u prvom poglavlju od 16 do 18. Nismo vam obznanili silu i dolaze gospodina našega Isusa Krista slijedivši izmudrene priče, nego smo bili očevici njegova veličanstva. On se podsjeća na to i to je njegov, ja bih kazao, glavni argument. On je to vidio svojim očima, ne samo on sa jedan, nego su bili još dva učenika, ali tako. I kad čitamo dalje, jer od Boga Oca primio je čast i slavu, kad mu se od veličanstvene slave doprije ovakav glas.
ovo je sin moj ljubljeni, u njemu ja sebi ugodih. Taj glas što s neba doprije čusmo i mi, koji bijasmo s njime na svetoj gori. Da. I tu Petar može sa pravom reći da on ne priča bajke, da on to nije nikakvo izmišljanje, da nije nešto načuo, nije nešto mu se prividjelo, ovo je zaista bio veličanstven događaj. I tu je on siguran u nekakav, ne samo svoje osvjedočenje, nego je on radostan što može tako to kazati. Da je to zaista istina, da to nije samo nekakvo nadanje, očekivanje. Da, kaže ovdje da je sam nebeski otac, Bog otac, potvrdio i rekao te čuvene riječi, ovo je sin moj ljubazni, njega poslušajte. Vidimo da i u Petrovoj poslanici i u Mateovom evanđelju izvješta iste riječi se citiraju, znači da je zaista to nesporno. I ovo što on kaže, oni su bili očevici, znači da temelje na pričama, nego na nečemu što su vidjeli i o što su apsolutno sigurni. I to je znači bitno za nas da mi isto imamo nekakvu sigurnost kada u nešto ulažemo našu vjeru, da budemo sigurni i osvjedočeni da je to zaista potvrđeno i da je to pouzdano, pogotovo kada govorimo o proročanstvima. Druga oblast pitanja kaže utjecaj proročke riječi. Kada smo okruženi zbunjenošću, na čemu možemo biti zahvalni? Pa, proročanstvo su na neki način ekskluzivna pisma u Bibliji. To je nešto što se čita sa onako sa velikom znatiželjom, ponekad sa velikom pažnjom, više puta se to istražuje i zbog toga tu Sotona posebno cilja da nađe nekakve greške, mane, da zbuni, jel tako, i da ljude obeshrabri da ta proročanstva nemaju nikakve vrijednosti, vidjet ćemo to i kasnije. Znači, to je sotonski cilj. I zbog toga mislim da je ovdje riječi apostola Petra u 19. stihu te prve glave kaže: i tako imamo još čvršću proročku riječ i dobro činite što pazite na nju kao na svjetiljku, što svijetli na mračnom mjestu sve dok dan ne osvani, danaca se ne pomoli u srcima vašem. Znači, ovo je stih koji smo već čitali u početku, to je ključna misao gdje on kaže da imamo pouzdanu proročku riječ. Ima puno proroka, bilo je lažnih proroka. I dan danas u svijetu postoje ljudi koji tvrde za sebe da imaju nekakvu moć, da vide u budućnost. Međutim, ovdje se govori o pouzdanoj proročkoj riječi. I zato on tako sigurno kaže, Sotona se trudi, kao što sam kazao, da bi se oni iskreni obeshrabrili. I on to radi kroz one koji manipuliraju ili na svoju ruku tumače biblijska proročanstva. To je jako opasno i velike su posljedice zbog toga što oni koji do kraja ne razumiju, oni se obeshrabri i više ne vjeruju u biblijska proročanstva i u nikakva proročanstva. Ona ostala tako i tako ne vredi vjerovati. Da. Pa, zanimljivo je ako koristimo ovu Petrovu usporedbu sa svjetiljkom u mraku. I onda se tu nas se pita na čemu možemo biti zahvalni kad smo zbunjeni. Možemo reći da smo zahvalni što ima puno svjetiljki. Znači, kada noć imamo jednu svjetiljku koja obasjava neki predmet iz nekog kuta koji nam je nejasan, možemo biti nesigurni šta to je, ali ako imamo sa više strana raznih svjetiljki koje nam osvjetljavaju taj isti predmet, onda, iako nismo sigurni iz te jedne perspektive, ali zbog ovih drugih svjetiljki, onda možemo biti sigurni da je to sigurno što vidimo. I kako je to Isus pokazao, znači taj princip da trebamo sagledavati iz različitih perspektiva, odnosno iz više izvora i različitih proročanstava određene događaje. Ovdje se spominje njihov put u Emaus. Da, ovdje se dogodilo nakon Kristovog raspeća da su neki bili, ili većina je bila razočarana, zbunjena, jer su velika očekivanja bile su velike nade, oni su bili sigurni da je taj Isus Krist zaista drugačiji. I da će on nešto promijeniti i stvoriti. To je bila dugo očekivana želja da se pojavi Mesija, da ih oslobodi od ropstva, kako su oni vjerovali da je to i glavna misija bila Mesije. I sad kako je on njih koji su eto, žalili se eto, što im se desilo i kako im se to dogodilo, da su tako lijepo se nadali i na kraju što je, razapeli Isusa i eto, sve njihove nade su potonule. On je baš kroz proročanstva, kad se njima približio, kad je počeo se njima razgovarati, oni ga nisu prepoznali, on je njima onda spominjao proročanstva koje su govorila i o tom događaju. Da će on stradati, da će on patiti. Onda su oni shvatili da
se to odnosi na njega. Tako, i zato mislim da je i nama jako važno kad naiđemo možda u nekakve, možda ne sumnje, ali onako zabrinutost, je li to baš sve tako, ili smo negdje u krivu, da onda provjerimo ove, kao što ste kazao, svjetiljke za koje smo sigurni, kao nekakvi svjetionici koji sigurno stoje i koji pokazuju da je proročka riječ pouzdana. Ne zato što je to Petar kazao, nego zato što ona zaista je takva jer je Bogom nadahnuta. Hvala lijepo. Znači, razumijemo da proročanstva nisu ono što nas spasava samo po sebi, ali ono što nam je potrebno je razumijevanje i poznavanje samog spasitelja, ali tako, Isusa Krista. I kaže ovdje u primjedbi da je prvi korak u navješćivanju te spoznaje Isusa, Isus je učenike uputio na Mojsija i proroke. Mm-hmm. Znači, to je bio put koji Isus odabrao da im ojača njihovu vjeru. U ono što su oni već vjerovali. Da. I to je primjer i za nas. Znači, kada smo zbunjeni, trebamo ponovno čitati Sveto pismo, ponovno čitati, znači, ona proročanstva koje su nam jasna i razumljiva, i tako ćemo se ohrabriti, jel tako, i učvrstiti našu vjeru. B pitanje, navedite Pavlovo upozorenje Timoteju, koje je danas vrlo aktualno i značajno. Eto, mi mislimo da danas se sve pretresa, sve se provjerava i na neki način naša adventna istina da je pod velikom lupom i da puno ima kritičara koji tu nalaze nekakve dileme, pitanja. Da, bilo je u ono vrijeme, zato ovdje apostol kaže Timoteju, očuvaj što ti je povjereno kloneći se svjetovnih ispraznih brbljarija i protoslove lažno nazvane spoznaje. Znači, i tad je bilo, ja bih kazao, ljudi koji su izgledali mudri, koji su postavljali logična pitanja, koji su onako svoj neki odgovor već nudili, koji je bio suprotan razumijevanju dotadašnjem. I zato on ovdje kaže, bolje se ti sam skloni, nemoj se uopće baviti sa time, nemoj se mučiti tražići odgovor, jel tako? Jer zato on to što kaže, lažno nazvane spoznaje. I danas mnogi umni ljudi znaju izmanipulirati, ja bih kazao, naučeni sotonskom mudrošću, da stvore takva, da konstruiraju takva pitanja, na prvi mah kada to gledamo, onda to izgleda jako logično i uvjerljivo. Biblija onda je jako onako nesigurno. Gledamo na biblijske tvrdnje, to onda izgleda da Biblija nesigurna. Kaže ovdje, dalje, koju su neki ispovijedali pa zastranili od vjere milost s tobom. Znači, to je sotonski cilj. Sotonski cilj je da nam postavi pitanja na koja nema odgovor. Takva pitanja su nekad nesuvisla uopće, tako. Ali na prvu djeluju uvjerljivo, da, o tom bi trebalo razmišljati. I onda što kaže ovdje, zastranili su od vjere. Uopće, iskustvo je tako da oni koji se na takav jedan način, nekim drugim motivima nadahnuti, pokrenuti, oni na kraju, ne samo da im je neki stih sporan, nego na kraju ispane da je Biblija sporna. Izgubili su vjeru i povjerenje u Božju knjigu. Da, to je velika opasnost i sad nameće se jedno pitanje. Gdje je onda balans između potrebe da provjeravamo, jer kaže sve ispitujte, jel tako, i oni plemeniti Berejci, jel tako, su bili, koji su sve ispitivali i čitali, jel tako, i provjeravali, a s druge strane opet ova krajnost koja i ono što je neupitno i ono što imamo za što smo sa više strana se osvjedočili da je istina, opet i tu tražimo, jel tako, uvijek neke minuse i nekakve nedosljednosti. Gdje je tu sad balans? To nas upravo pita i treće pitanje. I zato se on to uspoređuje kao sidro koje bi trebalo i moralo biti sigurno. I pita nas treće pitanje, kako možemo prepoznati pravu proročku riječ kao sidro i temelj i stup kršćanske vjere? Da, ovdje se kaže da Bog ništa ne čini bez da otkrije svojim slugama, prorocima. Znači, Bog je otkrio. Istina, ta proročanstva nisu na prvu odmah jasna do kraja. Znači, ona su pisana nekim simbolima koje se može tumačiti, ali se može i na svoj način tumačiti. Mm-hmm. Zato ovdje kaže još starozavjetni prorok Amos, ništa ne čini Gospodin Gospod, a da tajnu svoju ne otkrije svojim slugama, prorocima. I sad apostol Petar kaže, ponajprije znajte ovo, nijedno se proroštvo pisma ne može tumačiti svojevoljno, jer nikad proroštvo ne bi čovječjom voljom doneseno, nego ga nošeni duhom svetim izgovaraše sveti Boži ljudi. Znači,
kao što je Božjim duhom nadahnut prorok mogao donijeti božansko proročanstvo, znači otkrivenje, tako isto i tumačenje je ovisno o istoj sili, o istom duhu. I sad, koliko smo mi nadahnuti, ako neku stvar ne razumijemo, to je ono pitanje što si kazao malo prije, gdje je tu sad neka sredina ili nekakva mjera, da li da mi onda ono što nam nije jasno, o to uopće ne diramo, ili da istražujemo i molimo se Bogu da nam Bog otkrije. Ako mi imamo zdravu znatiželju, nešto što nam može pomoći da mi ojačamo našu vjeru, Bog će nam pomoći da mi nađemo rješenje. Ako mi želimo dokazati našu mudrost i naše znanje, onda ćemo sigurno, vidjet ćemo kasnije, ispasti ludi. Odnosno, nećemo razumjeti i krivit ćemo Bibliju. Da, to baš kaže ova zadnji pasus, je li tako? Uh-huh. Odlomak gdje kaže, kada se ljudi odluče kritizirati Božju riječ, oni stupaju na posvećeno sveto tlo i bolje bi im bilo da drhte i strahuju vlastitu mudrost i sakriju, pardon, da drhte i sakriju vlastitu mudrost kao da je ludost. Uh-huh. Da, ovdje još kaže, isto htio bi to naglasiti, uh-huh, zato što postoje ljudi koji kritičarski duh ili duh kritike prema Bibliji, posebno u vrijeme kad su pisani ovi komentari, Ellen White kaže da je to jedan od izrazitih znakova posljednjih dana. Znači, u posljednjih dana će se svi baviti time, posebno danas kad su mediji na neki način otvoreni, mogućnost komunikacije velika, svako piše što želi. Ali, kaže ovdje, postoje ljudi, dalje čitam, to je drugi odlomak, postoje ljudi koji teže za tim da budu originalni, koji pokazuju mudrost iznad onoga što je zapisano, dakle, njihova mudrost je ludost. Mi smo se nekad susretili sa ljudima koji je odjedanput proročanstvo koje je na neki način puno puta već pretresano, od puno ljudi provjeravano i onda neko se pojavi, kaže, on je našao sad novo tumačenje. Mm-hmm. I on je oduševljen u tome, tako. Da bi se kasnije što pokazalo da je to, kako ovdje kaže, da je to ludost. Da, vrlo slikovito se to prikazuje, kaže, pokušavajući objasniti ili otkriti tajne vijekovima skrivene od smrtnih ljudi, uh-huh, takvi ljudi, jel tako, oni su nalik na čovjeka koji se bacaka u blatu, koji nije u stanju izvući samog sebe, a ipak govori drugima kako se izvući iz blatnog jezera, uh-huh, u kojem se oni nalaze. To je prikladna slika ljudi koji se namjere ispravljati pogreške Biblije. Kaže, nijedan čovjek ne može poboljšati Bibliju svojim prijedlozima o tome što je Gospod mislio reći ili što je trebao reći. Da. Znači, to nije naš posao, to je vrlo nedolično za čovjeka da na taj način kritizira Božju riječ, jer ako smo sa puno strana razumjeli da je ta riječ potvrđena, ako smo dobili to zrno vjere koje je uzraslo i koje vjeruje toj riječi, onda je naš trud da kritiziramo i da stalno tražimo tako nekakve greške što bi mi poboljšali, to zapravo pokazuje da mi ne razumijemo naše mjesto, tako, ko smo mi, a ko je Bog. Da, mislim da tu Sotona često kroz naše slabosti, kroz našu želju da mi negdje se eksponiramo, to je nekakav, ja bi nazvao, prikriveni ponos, gdje, aha, mi nećemo se praviti važni kao neki ljudi drugi koji se, ne znam, bahate sa kućom, autom ili nečim materijalnim, nego ovdje sa duhovnim znanjem, poznavanjem Biblije, sposobnosti tumačenja, to isto može biti motivirano nekom željom da se dokaže, zato ovdje kaže da ti ljudi, oni žele biti originalni, jer oni su sad nešto našli što niko drugi nije pronašao. I to je opasno. Da, mislim, sad dao bih si malo slobode ako već koristimo onu ilustraciju sa lampama, mm-hmm, sa svjetiljkama. To je kao kada bismo mi, umjesto da tumačimo ono što jasno vidimo, mm-hmm, kada bismo tumačili sjene, znači mi to osvjetljavamo s neke druge strane, tumačimo nešto što ne vidimo jasno, mm-hmm, što i mi onda možemo se jako lako prevariti, mm-hmm, ali ovi ljudi, što je zanimljivo, znači oni sa velikom sigurnošću tvrde da je njihovo tumačenje, mm-hmm, sigurno i trebamo se čuvati, znači, takvog stava da ne bismo prevarili sebe i druge. Da, Ellen White, nekad takve koji su znali, posebno kad su izračunavali datum Kristovog dolaska, ono naziva da su ti ljudi sluge Sotone, što je teška optužba. Mm-hmm. Zašto? Ja sam se pitao zašto. Zato što kad se to ne dogodi, njihov izračun padne u vodu jer se ne dogodi Kristov dolazak, onda oni koji su bili ovisni o tom tumačenju, koji su naivno, neprovjeravajući, povjerovali tom tumačenju, oni su onda razočarani. A to je Sotonin cilj, da ljudi, oni izgubi vjeru u sve. I zato je to je Sotonski cilj i zato trebamo biti jako oprezni. Kad takvi ljudi nešto radi, mogu izgledati pobožni, ali Ellen White, ona njih tako
vrlo loše naziva na kraju ih u stvari diskvalificira. Hvala lijepo. Četvrta oblast pitanja kaže Božja briga za njegovu djecu. Opišite strašnu situaciju koja je danas uobičajena i kako bismo se s njom trebali suočiti. Pa evo, tu smo već pomalo otvorili to pitanje. Ovdje se govori o lažnim, nekoliko bih stvari ovdje podcrtao. To su lažni proroci. Znači, u današnje vrijeme, pred drugi Kristov dolazak, pojavit će se mnoštvo ili puno više nego ranije lažnih proroka. Raznovrsnih, svi imaju nekakvo svoje viđenje, tumačenje, zanimljivo, interesantno, možda čak. I ovdje kaže dalje učitelja koji će prokrimčariti pogubna krivovjerja. Ovo je zanimljiv prijevod gdje kaže prokrimčariti. Mm-hmm. Što to znači? To znači da će tako tiho, neprimjetno u istinu unijeti laž. Odnosno pomiješati istinu i laž i da će to biti u stvari to je krivovjerje. Sa ciljem da druge nauče, ne samo da taj bude, da on na svome ostane, nego da on i druge nauče. Tako? I to je vrlo opasno. Zato ovdje kaže apostol Pavle u 1. Timotiju, kaže, a duh izričito veli da će u posljednje vremena neki otpasti od vjere, priklanjajući se prijevarnim duhovima i naucima zloduha. Ovdje on jasno cilja, otkud to dolazi. Da. Mislim da tu moramo biti uvijek sigurni, jer ti ljudi znaju biti ti pojedini koji lažnu nauku ili krivovjerje propagiraju, oni izgledaju dobri kršćani, jako zainteresirani, jako pobožni, onako pomalo nam je žao, kud su oni skrenuli, ali njihovi motivi su ipak jako daleko od istinskih i dobrih motiva. Da. I zato kaže da su oni se priklonili prijevarnim duhovima i naucima zloduha. I zato ovdje kaže na koji način možemo provjeriti to. Mm-hmm. Šta je nekakav glavni test gdje mi sad, ako i nismo dovoljno stručni, ako ne razumijemo to da obrazložimo ili ako ne možemo naći, da kažemo, krivo učenje u tome direktno, da kažemo, evo, ovo ne stoji ili ovo, ovdje kaže šta je. Naše će, dakle, pravednost biti ako budemo pazili da vršimo sve ove zapovjedi pred Gospodom, Bogom svojim, kako nam je zapovjedio. Znači, to je u Starom Zavjetu, u Mojsijevim knjigama se to kaže. To je nekakav test. Znači, kako taj čovjek živi? To se pokazalo. Možda na prvi pogled to mi ne možemo ni prepoznati, ni vidjeti. Međutim, s vremenom, nakon nekoliko vremena, se onda točno vidi a on ne pazi na ovo, ne pazi na ono, ne vodi računa o tome, njemu je stalo do nekakve njegovog eksponiranja, da se on dokaže. I to je onda, ovaj test je uvijek jako važan da to primijenimo i da to vidimo. Hvala lijepo, da. U B pitanju nas Petar još podsjeća na neke primjere, znači kako je Bog brinuo za istinu, za svoj narod. I pita nas ovdje koje biblijske primjere Petar navodi, kako bi pokazao koliko nam je potrebno Božje milosrdno izbavljenje, te koliko je ono sigurno za one koji ga ljube i poštuju. Pa da, kroz biblijsku povijest vidimo da je puno puta se desilo da je većina bila grešna, da je većina otpala od Boga, da je većina odbacila Boga i da je neki mali broj ostao na Božjoj strani. To ne znači da ako smo mi u malom broju, da smo sigurno mi ti kao Kristovi i Božji sljedbenici. Međutim, ovdje je apostol spominjao anđele koji su sagriješili, znači na nebu, i da Bog nije njima progledao kroz prste, da tako kažemo, ili propustio to, s obzirom da su to bili anđeli, znači uzvišena bića. Ovdje se govori o propovjedniku pravednosti, o Novi, koji je toliko dugo godina, preko jedno stoljeće je propovijedao propast svijeta potopom i na kraju niko se nije obazirao na njega i nije slušao. Onda ovdje se govori o gradovima Sodomu i Gomoru koji je on pretvorio u pepeo. Tako. I tu se našlo samo nekoliko ljudi, pravedni Lot koji je ovdje patio zbog toga što je živio u takvom mjestu. Njemu ne baš nije to bilo ugodno, iako je on tu svojom voljom došao i tu se naselio. Ali ovdje se govori da Bog kad uništava, ovdje se govori uništenje, potop, Sodoma i Gomora, tako, to je baš bilo uništenje, da Bog uvijek vodi računa o svojim sljedbenicima i da se on uvijek za njih brine.
I to je naša nada kad Bog bude konačno uništavao ovaj svijet. I možda ne samo konačno, nekad budu nekakve katastrofe, ne da Bog neće zaboraviti, kao što nije zaboravio na Novu, kao što nije zaboravio na Lota. To je naša utjeha i naša sigurnost. Da, kaže, zajamčena je stalna zaštita nebeskih anđela. I hvala Bogu za to. Onda kad slušamo o događajima koji nas okružuju, ne trebamo se bojati. To je Isusova prva preporuka. Kaže, gledajte, da se ne, gledajte da se ne uplašite kad vidite ovo sve, to tako treba biti, ali Bog je taj koji određuje gdje su granice, jel tako, i gdje dalje čovjek ne može ići. Zadnja grupa pitanja kaže, cijenimo našeg izbavitelja. Što je najdragocjenije oslobođenje koje nam Bog nudi? Mi kao ljudi, naš najveći teret, najveći problem je naše grešno stanje, naša grešnost, iz kojeg ne možemo sami izaći, nikako se riješiti, jel tako, i zato ovdje apostol Pavao ovdje interesantno govori, a i apostol Petar možda prvo kaže, znade Gospodin pobožne iskušnje izbavljati. Mi ne razumijemo uvijek to, zašto nam se nešto dešava, nekad to želimo povezati da je to Bog nas eto, želi vratiti nekakvim kaznama, nekakvim sankcijama, da se vratimo njemu, to se može čak i poklopiti, nekad mi upademo u kušnje i probleme svojom voljom, jer smo to sami odlučili da nešto radimo ili ne radimo, što je loše za nas. I zato ovdje apostol Pavlu u Korinčanima kaže, nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske, no vjeran je Bog. On neće dopustiti da budete kušani preko onoga što možete, nego će s kušnjom dati ishod da je možete podnijeti. Apostol nas ovdje tješi, Bog zna mjeru. Da Bog nas dobro pozna, bolje nego mi sami sebe. I da će On intervenirati ovdje kad naiđu kušnje koje su jače od nas, da tako kažemo, koje mi ne bi izdržali, da On neće dopustiti da to nas satre, da tako kažemo. Nego da će nas izbaviti iz toga. I ovdje je citat isto iz psalma gdje David kaže, izazovi me u dan nevolje, izbavit ću te, a ti ćeš mene slaviti. Ovo su kao Božije riječi koje kaže, ako ti budeš mene zvao kad je nevolja, ako se meni budeš molio, ako se uzdaš u mene, ne da me samo zoveš, eto, da me informiraš, nego ako vjeruješ da ću ja ću tebi sigurno pomoći. Na svoj način, naravno, ako Bog najbolje nađe za dobro. Da, to je pouka za nas roditelje i za sve one koji pokušavaju nekoga nešto naučiti. Ne možeš uskakati na svaki problem i jel tako, intervenirati, jer Bog nije uvijek intervenirao odmah. I dopuštaju ljude da dožive neuspjehe, da se razočaraju, ali opet kada je to prevazilazilo granicu ljudskih sposobnosti, on je onda intervenirao. Uvijek sam se pitao zašto je recimo Bog dopustio da se prvi adventisti tako razočaraju kada su proračunavali i tumačili proročanstva. Krivo. I krivo su to protumačili, jel tako? I pitao sam se zašto je Bog to dopustio, zašto nije intervenirao. I na kraju je, jel tako, pozvao proroka našeg vremena, odnosno Ellen White, da preko nje objavi, jel tako, nekakve istine, da bi ohrabrio taj narod koji je zaista bio u velikom iskušenju da se razočara. Ali dugo je trajao period tog iskušavanja. Suzne doline. Da. Da, i zato je to pouka za nas da se kao prvo ne upuštamo u nešto gdje nas Bog ne vodi, pogotovo kada govorimo o proročanstvima, i s druge strane da uvijek težimo ka tome da nađemo utjehu. Znači ne ka tome da kritiziramo i da kažemo evo sad vidim da je sve krivo, nego da iako nam nešto nije jasno, iako smo se negdje i prevarili, da idemo unazad, jel tako, kao što je Isus učenike svoje vraćao na stare proroke, da ponovno čitamo i da tražimo od Boga mudrost da razumijemo što je zapravo htio nama reći. Da, ovdje ima zanimljive rečenice iz drugog dijela, drugom odlomku. Kaže, često kad dođemo u neku kušnju, tešku nepriliku, posumnjamo u dotadašnje vodstvo Božjeg Duha. Može nam se desiti. Ne trebamo mi onda misliti da smo mi nevjernici, da smo jako malo vjerni. Da, šta je sad sa našom vjerom? Znači, čovjek je slab, kaže tamo pismo, da je čovjek ipak slab, tako.
Ali šta kaže dalje? Međutim, duh je vodio i doveo Isusa u pustinji da ga Satan nakuša. Kad nas Bog dovodi u kušnju, on hoće ostvariti neku namjeru za naše dobro. Isus nije nagađao Božjim obećanjima time što je svojevoljno pošao u kušnju, niti je klonuo duhom kad je na njega naišla kušnja. Ni mi ne bismo trebali to činiti. Mislim da je jako važno da mi znamo. Mi sad, trenutno nisam u nekoj teškoj kušnji. Moja razmišljenja nisu ta da sumnjam u Božje vodstvo, u mom životu. Pa. Ali pitanje je što će naći na mene kad nađu neke možda teškoće, kad nađe da se osjećam usamljen. Da li će naći takve misli? Što? Trebamo se sjetiti Isusa. Trebamo se sjetiti sigurnih svjetiljki, kao što si ti kazao na početku. Nešto što je u našem životu dokazalo da nas je Bog vodio. Trebamo se sjetiti onoga što smo živo iskusili sa Bogom, doživjeli na način da je to podcrtalo, da tako kažemo, osnažilo našu vjeru. To nas može povratiti iz ove nekakve doline u kojoj je to obaziramo se i nigdje svjetla ne vidi. Da, hvala puno. Evo, neka nam Bog pomogne da možemo na pravilan način razumjeti proročanstva koje čitamo, da možemo ih pravilno protumačiti, da možemo na kraju krajeva imati vjeru i sigurnost u to što je istina, tako da bismo mogli hodati u ovom mračnom svijetu, jel tako, sa tim svjetiljkama koje nam mogu pomoći da pronađemo put, da pronađemo istinu o našem spasitelju, da ga upoznamo, tako da jednoga dana možemo radosno, jel tako, dočekati našeg spasitelja, Gospoda Isusa Krista. Evo, to je moja želja i molitva za sve nas. Amen.